Tako je, su bake nekad organizirale čijala od Božića do Sveta Tri Kralja, ali sad kako Dorleo Vankuši prevladavaju, sve manje pustaka je na drumu i asfalt je opravdao svoje postojanje. Dakle, asfalt je isto prevladao, ali Mić nije našeg Matu dao u stranu, Mata piše pjesme i Mata je pučki pisac, pjesnik iz Trizivoljne, pa evo mi ćemo imati priliku, čast i zadovoljstvo poslušati njegove dvije pjesme. Mato, izvoli. Ja bih pokušao ispraviti nekakve stereotipe koji o nama Šokcima vladaju, kako mi više volimo birtiju nego sakristiju, kako više volimo čašu nego snašu i kako smo tako raspikuće pijanci i bitange. Svakako se ne slažem sa onim stihom koji se u zadnje vrijeme vrti po našim radioštacijama, use, nase i podase. Ja mislim da mi nismo taki, da smo mi kvalitetniji narod i tomu, kako bi potkrijepio da to mislim, napisao sam jednu pjesmu koja se zove Nije to slika. Nije ni bircuz, ni vino, ni džuka, nije ni tena, ni novci na ciganskom čelu, nije ni lakomost u piću i jelu, ni kad se tuđa rasipa muka, pa nije to slika zemlje ove. Slika je njena brazda crna i busa izmed noge i opanka, rubina spjetana što zlatu ostavi baka, u ambaru okna puna zlatnog zrna. Slika je njena marva na paši, dvojnice koje čobanin svira, kraj biđa šuma puna žira, lenija kojom kolija praši. Matere naše i bake stare, umirahu sklopljenih, ispucanih ruku, sredne svršiše životnu muku, ostavljaju čuvik pune ormare.